U organizaciji zajednice Budi tu, zajednice aktivnih roditelja, sutra u razdoblju od 18 do 20 sati i 30 minuta u Princes dvorani hotela Mepas održat će se radionica za roditelje i buduće roditelje na temu kako se hraniti za jedno, a misliti na 2+. Između ostalih, predavačice su magistra nutricionizma Nevena Pandžova i psihologinja Vedina Kurtović-Ajanović, koji su i naše gošće u studiju. Dobar dan i dobro mi došli. Hvala puno na pozivu. Na samom početku riješit ćemo odmah onu dilemu treba li trudnica jesti za dvoje, slažete li se vi s tim ili ne? Nevena? Ne, ne, stvarno jasno ne treba. Jasno i glasno ne. Ne, ovaj. Ja uvijek volim reći da smo svi individualni sami po sebi i da svi imamo svoje potrebe, tako i svaka trudnica. Mnogo ovisi sa koliko kilograma i u kojem stupnju uhranjenosti je zapravo ženska osoba i zatrudnjela, jer to mnogo govori kako će se taj tijek odvijati za nju. Netko se žali, pa dobila sam 30 kilograma u trudnoći, pa nikako ih nisam uspjela skinuti. E sada, to su sve neke možda zamke u koje trudnica lagano upada svaki dan konzumirajući više hrane koja joj stvarno nije potrebna. Čak u prvom tromjesečju ne treba uopće povećavati svoju kalorijsku vrijednost unesene hrane, nego kroz drugo i kroz treće tromjesečje je to čak nekih 300 do 400 kalorija dnevno da je potrebno povećati. To nisu velike brojke, ali svakako kako se povećava potreba djeteta, tako se povećava potreba majke, ali kažem to tek malo kroz odmakli stupanj trudnoće. Vedina, što vi mislite o tome? Slažem se sa Nevenom potpuno. Dobro, kako treba izgledati prehrana za vrijeme trudnoće? Prehrana za vrijeme trudnoće uvijek podliježe onim glavnim smjernicama pravilne prehrane, a to je da prehrana bude raznolika, uravnotežena, umjerena. E sada, trudnica ima i posebne potrebe za određenim nutrijentima, poput folne kiseline. Ona se najprije uvodi kao dodatak prehrani kada se trudnoća otkrije. Nakon toga postoje i povećane potrebe za kalcijem, za magnezijem, ali sve se to zapravo može i raznolikom prehranom jako dobro balansirati. Ta prehrana mora obilovati povrćem, složenim ugljikohidratima, voćem, pravilnim izvorima proteina, adekvatnim masnoćama također. Ne smije ta prehrana oskudijevati. Trudnica nipošto ne smije preskakati obroke i gladovati da se ne bi udebljala u tom cijelom drugom stanju. Ali opet jedna pravilna prehrana koja će biti raznolika po pitanju namirnica, ali vrlo bitno sezonska i lokalna. Postoji li neka hrana koju u trudnoći žene trebaju izbjegavati? To su svakako alkoholna pića. Čak i gazirani napici znaju jako teško pasti na želudac i to je prazna kalorija koja nikome ne treba, pa tako ni trudnici. Također, pržena masna hrana može im također uzrokovati gastrointestinalne probleme. Paziti zapravo opet da to bude po ovim principima pravilne prehrane, da se mnogo ne eksperimentira i da se na neki način kontrolira unos ribe. Iako riba spada u tu pravilnu prehranu, neka 1 do 2 puta tjedno je sasvim u redu da se čisto ne pretjeruje. Jer nikad ne znamo možda to porijeklo ribe odakle nam dolaze, a riba zna sadržavati neke metale i toksine koji nisu baš dobri. A suhomesnati proizvodi? Suhomesnati proizvodi kao takvi, kao i za svakoga u nekim ograničenim manjim količinama, ali nipošto sirovo meso, sirova jaja i slično, zato što su oni jako podložni kvarenju i zapravo rastu mikroorganizama, što zapravo dovodimo svoj organizam u neku nepriliku. A kad je riječ o dojenju, prehrana, kako treba biti kad je dojenje u pitanju, postoji li neka hrana koju ne trebamo jesti radi djeteta, ali mu izaziva određene, ne znam, grčeve ili nešto slično? Pa, baš tako. Majka kada bira za sebe, tada bira i za dijete. Posteljica je na neki način jedna zaštitna barijera da dijete ipak ne dođe u veliku opasnost ako se čak nešto i pojede što nije dobro, ali dijete osjeti. Dijete osjeti svaku kavu koju majka pojede i to mu mijenja okus mlijeka koja je njegova jedina i tada izvorna hrana. Majka raznolikom prehranom će automatski svom djetetu dati pregršt izbora i želju za raznolikom prehranom kada i ono naraste.
neki temelj za pravilne principe prehrane, ali majka u tom slučaju ne smije sebe zanemariti, jer dijete jako puno crpi, znači putem majčinog mlijeka, ono želi sebe opskrbiti. Tako da trudnice i dojilje moraju paziti i na unos tekućine, da to bude primarno voda koja će i pomoći, znači, pravljenju mlijeka i slično. Ali u sve ovo navedeno što smo rekli, uz adekvatne namirnice, mislim da će i beba time dobiti ono što joj treba. Znam da se dojiljama savjetuje kao, ili su to, ne znam, sad nekakve babske priče, da trebaju piti što više sokova, jesti slatko kako bi se na taj način stvaralo više mlijeka. Evo, to je opet nezdrava hrana. Da. Što vi mislite o tome? Da, trudnica može doći i u neku napast, možda preveliku. Ja bih u tom slučaju savjetovala, ako će se jesti slatko, da se voće uzme kao primarna opcija, jer je puno vitamina i minerala koje će i majci jako dobro doći, ali i bebi. Plus što u ovo sada toplije vrijeme će i osvježiti. Jako je teško biti trudnica u naše vrućine. Tako da jagode, čujem sada da trudnice jako lude za jagodama, da im jako lijepo sjednu i za taj dan i da se zaslade. Mislim da je to puno bolji izbor nego slatkiši koji su industrijske prerađevine. Jedno je napraviti možda kolač doma. Evo, vi ćete danas isto govoriti o ovim nekim zdravim varijantama. To je što da ne. Ali isto tako jedna umjerena količina koja će biti adekvatna, evo, i ako se potkrijepe te babske priče. Evo, možete kazati našim gledateljima tko će još biti sutra osim vas dvije. Dakle, bit će riječ i o dojenju, ali i o trudnoći kao tako. Sutra će pored, samo kratko da se osvrnem na Nevenu priču gdje se sa psihološkog ovog aspekta pokazao da su trudnice i poslije dojilje puno više motivirane da vode računa o svojoj generalnoj ishrani jer se brinu za dvoje. E sad, ono što je zapravo moj Nevenin cilj kroz čitave naše neke zajedničke aktivnosti, kroz multidisciplinarni pristup, je zapravo da porodica shvati značaj pravilne prehrane i kada majka nije trudna ili kada nije dojilja. Ona je svejedno na isti način, čak možda i važnija svom djetetu poslije, kada to dijete se osamostaljuje kroz samostalnu ishranu poslije, kroz obrazovanje, kroz cjelokupan život na kraju krajeva. Jasno. Evo, možete sad kazati, dakle, govorit će sutra i o dojenju i o trudnoći. Biće još dvije predavačice. Da. Sutra će da o trudnoći kao čitavom jednom procesu govori doktorica Tanja Krešić, koja je najomiljenija, možemo slobodno reći, doktorica ginekologica u Mostaru, koja ima individualiziran pristup svakoj svojoj pacijentici, bilo da je na običnoj kontroli, bilo da je trudna. Moram da se složiti. Da. Da. I govorit ću o tome kako ostati fit u trudnoći, kako se hraniti tijekom trudnoće, kako se pripremiti psihološki za porod, ukoliko postoje adekvatna priprema, ne sumnjamo sutra. Ona će kroz upravo iz svog dugogodišnjeg iskustva kazati praktične i korisne savjete koji će pomoći sigurno prisutnim koji su već roditelji ili koji će treba da postanu roditelji. Poslije doktorice će govoriti Rusmira Rapović, babica, specijalizirana za dojenje, koja ima čak 25 godina iskustva. Govorit će o dojenju, o tome kako sačuvati kako zapravo doprinijeti kvalitetu mlijeka, koje je, kao što je Nevena rekla, djetetu jedina i najznačajnija ishrana. Govorit će o tome kako, generalno, koliko je dojenje značajno za majku, a ne samo za dijete. I osvrnut će se na opću motivaciju o majki koje svoje prvo dijete nisu dojile, kako da sa drugim pokušaju sa dojenjem. Može im uspije. Da, sigurni smo da će biti korisni i praktični savjeti. Sutra, dakle, u 18 sati u hotelu Mepas, ulaznica je 25 maraka. Ulaznica je 25 maraka, može da se kupi na portalu kupikartu.ba ili na infopultu u Mepas Molu u prizemlju. Nevena, koliko moramo biti ozbiljni prilikom biranja namirnica? Pa, bitno je da dijete bude uključeno i da svi članovi obitelji budu uključeni u izbor namirnica. Jer teško je kada se već to pripremi možda natjerati dijete da pojede tu blitvu, špinat, meso, ovisi koje dijete s čim ima problem. Međutim, ako je dijete zapravo i bilo u trgovini i odabralo, pitalo ga se, imaš neku ideju, želju, što bismo danas jeli za ručak, onda mislim da to na jedan zanimljiv način postaje i dijelom svakodnevnice i ti prehrambeni izbori stvarno se vežu od jako, jako malih nogu. Tako da na našem jelovniku
mogu se naći, tako reći, zabranjene i možda namirnice koje su na osuđeničkoj klupi, ali ja se vodim uvijek onim motom i često ga govorim, prenosim dalje, jedem ono što želim nakon što pojedem ono što trebam. I time se itekako trebamo voditi. Biće stvarno mjesta za sve ono što i trebamo i što i želimo pojesti. Vedina, koje su poveznice između dječjeg ponašanja i prehrane? Pa, još uvijek se to istražuje. Pisale smo baš Nevena i ja za Instagram stranicu i Facebook stranicu Nutricioniziraj se i osvrtali smo se na povećan unos šećera i dijagnozu ADHD, a zapravo poremećaja pažnje i koncentracije. Istraživanje ukazuju da zapravo pretjeran unos šećera, tvornički prerađenog šećera, ovi slatkiša koje je malo prije Nevena spominjala, doprinose povećanoj aktivnosti djeteta. A ako se ponovo osvrnemo na to da danas djeca jako malo fizički su aktivna, više vremena provode za računarima, za pametnim telefonima, za tabletima i te male količine šećera koje unesu nemaju priliku da ga potroše. Tako smatramo da je značajnije osvrnuti se na zdravu prehranu koja djeca su, pogotovo predškolskog uzrasta i generalno, svi mi odrasli, nutrijenti su nam jako važni za naše sve funkcije i ponajviše kognitivne. Ako uzmemo da djeca predškolskog uzrasta su u svom najintenzivnijem razvoju, zašto im onda ne pružati namirnice koje im omogućuju što zdraviji i kvalitetniji razvoj i za njihovu dalju budućnost? A kako malom djeci to objasniti da nešto nije zdravo, da nešto ne smije jesti? Pa zapravo djeca uče predoperacijski i trebamo da budemo modeli. Roditelji su model djeci. Roditelji isto kao što ako ne vole, navešću za primjer blitvu, ne treba pred djetom da govore jasno da je ne vole, jer može dijete, iako je voli, da iskopira svog roditelja iz želje privrženosti za povratnom informacijom ljubavi, da iskopira svog roditelja da kaže ne voli blitvu. Isto tako želimo da jedemo slatkiše, ali ukoliko smatramo da našoj djeci u tom periodu za razvoj nisu, ne doprinose, nisu im značajni, možemo da ne jedemo pred njima. Da učimo djecu da već sami grade navike i kopiraju naše ponašanje, znači da uopće ne uče jedenje slatkiša kao neku opciju. Kao svakodnevnicu. Roditelji često znaju djeci reći evo pojedi još jednu žlicu blitve, da ćeš dobiti čokoladicu. Da. To se isto pokazalo kao vrlo kao stresan oblik hranjenja. Kao što je Nevena rekla, puno je bolje djecu naučiti raznovrsnosti voća i povrća i pružati im da oni sami prave izbore. Da kažu danas želimo da nam bude zeleni dan pa ćemo jesti kupus, zelenu salatu, blitvu, a ne koristi hranu kao nagradu jer se pokazao ili uvjetovanje hranom. Nije, to definitivno nije građenje zdravih prehrambenih navika. Dakle, jer zapravo roditelji su skloni tome da stvaraju stres zbog prehrane i sebi i djeci. Tako jesu, je. Jesu. I to nikako nije dobro ni za roditelje, ni za djecu, ni za njihove međusobne veze koje su ključne za dijete, ključna veza između roditelja i djeteta, između samog djeteta, tako da će se dijete puno bolje da se osjeća ukoliko mu se da na izbor da samo odluči šta će da jede danas. Ako smo ga upoznali, odveli u trgovinu sa izborom zdravog voća i povrća, napravit će dobar izbor. I to su zapravo prvi koraci kao samostaljivanju jedne male ličnosti kada pravi same izbore u ishrani. Dobro, majkice često znaju brinuti zapravo kad djeca ne žele jesti. Da. Evo, kako taj problem riješiti? Može jednostavno ga pustiti da ogladni ili... Pa, pogotovo manje onoj dobi. Jeste. Pa, dijete jede kada je gladno. I dijete nije uvijek nešto što je nas zasitilo za 2 sata, možda je to isto to dijete zasitilo za 4 sata. I ne mora znaći da će biti gladno kada smo mi gladi. Ali zasigurno svako dijete kada želi da jede i kada je gladno traži da jede. I možda mi nekad treba da se prilagodimo njegovom bioritmu, a ne da se dijete prilagođa uvijek nama. Jeste li proučavali prehranu u vrtićima evo ovdje u Mostaru? Ja moram priznati da sam vidjela da u jednom daju paštetu, što mi je iskreno bilo stravično. Da, to je jedan model koji je možda najpristupačniji i najjednostavniji. Jer kada se uvede nešto poput mesnih prerađevina, paštete, hrenovke, to se lako kupi, jeftino je i lako implementira u jelovnika, što je najlakše. Djeca ga vole i s lakoćom pojedu, pa onda nema tu mnogo problema. Jesmo, mi smo čak i razgovarale sa ravnateljicama vrtića. One su zainteresirane za suradnju koliko dođe do naših planiranih projekata, edukacije o pravilnoj prehrani u najranije dobi od malih nogu. Tako da
Ono što je nas iznenadilo je da nekad roditelji prave možda veći problem iz razloga što žele ispoštovati svoju djecu do kraja. Na koji način? Način, na primjer, ako je taj dan ručak varivo, odmahune, a njihovo dijete ne voli to varivo, onda oni donose neke zamjene koje nisu baš najbolja alternativa. Mm-hmm. Ili što je još zanimljivije, rođendanske proslave, gdje se neki roditelji ili neke odgajateljice zapravo trude da se ne donosi mnogo sokova, slatkiša i grickalica, nego da se prave neke alternativnije zamjene. Opet kaže, možda neki roditelji to stvarno prihvate obje ručke i naprave jako pozitivnu promjenu u vrtićima ili školama, ali to možda iziskuje možda mrvu više novca, ali sigurno iziskuje više vremena i planiranja, što možda neki roditelji nažalost nemaju. Ali sve se to malim koracima stvarno uz pomoć možda još nekog drugog člana obitelji može jako implementirati i u vrtiće, i u škole, i u kuću. Naravno. Kao dom. Da. Sutra ćete govoriti i o pretilosti djece, ako se ne varam. Evo, Nevena, vi ste već neko vrijeme zapravo i pišete o tome. Jeste. Kako razlikovati pretilost od onog kad mi kažemo malo je punije djete? Da. Pa to se zapravo vrlo jednostavno definira uz pomoć parametara, stupnja uhranjenosti, krivulja za rast i razvoj djece i onda se zapravo mjerenjem djeteta, njegove tjelesne mase i tjelesne visine može to jako jednostavno identificirati. E sada, vjerujem da na pedijatriji u domu zdravlja pri sistematskim da se to i radi i onda zdravstveni radnici bi i trebali uputiti da li na neko savjetovanje, da li možda na učenje malo više roditelja, mijenjanje prehrambenih navika kao takvih. E sada, neko dijete, kako kažu, preraste višak kilograma, zato je bitno da se dijete prati, da se to ne pušta na miru, da se djetetu poveća tjelesna aktivnost, što je isto jako bitno, da nakon škole ima vid ili igranja ispred kuće, ispred zgrade sa svojim prijateljima ili možda neku organiziranu tjelesnu aktivnost tijekom tjedna. Tako da to se može uz par savjeta, uz par strategija vrlo držati pod kontrolom i vjerujem do uspješnog cilja za zdravo dijete. Vi ste ranije tijekom razgovora spomenuli da trebamo jesti lokalno, da. Ali evo, u zadnje vrijeme su popularne nekakve egzotične namirnice, ne znam, od žitarica do voća, pa trebamo li to jesti? Pa znate što, mi želimo biti u skladu možda i sa zapadom i sa svim. Možda su više modernije, oprostite što prekidam, može više to modernije jesti. To je određeni trend. Pravilna prehrana sigurno postaje jednim dijelom trend, jednim potreba. Pa mi to nekako želimo iskombinirati zajedno. Lokalno na broj jedan, sezonsko definitivno uz lokalno. E onda ako nam se jede ananas ili banana ili nešto što ne raste kulturološki kod nas, isto se tako može naći na našem stolu, na našem tanjuru, ali možda među nekim ovim drugim, trećim izborom. Opet, pored naše jabuke, jagoda, šljiva, lubenica, toliko toga imamo raznovrsnog. Pored naše vode i naše zemlje, opet da biramo te naše namirnice. Uh-huh. Plus što bismo samim tim i povećali i našu poljoprivredu i podržali naše poljoprivrednike koji toliko marljivo rade i daju se u to. Onda mislim da njima ipak trebamo pružiti ruku. A ove žitarice, što mislite o njima? Evo, sve prisutne, čije sjemenke, amarant, kvinoje. Jeste, kvinoja, sve to dolazi u naše radnje i to je sve uvozno. Međutim, Hrvatska, na primjer, kao susjedna zemlja, se dala malo u proizvodnju tih nekih žitarica, pa nam je to relativno blizu. Jer svaka zemlja, svako tlo ima svoj mineralan sastav koji našem organizmu odgovara. I svakako da se to može i kupiti i nekad kombinirati, čisto možda da bi se ta prehrana svakodnevna malo razdrmala. Da ne bismo jeli samo pšenicu, ječam, zob, mada i te žitarice koje se kod nas uzgajaju nekad rijetko se stave na jelovnik, prosto kao isto jedna žitarica koja je jako zdrava i uvodi se, na primjer, djeci od najranije dobi. Nekako je
Zanemarena, tako je. I, eto, to bih istaknula kao možda jedan mali propust da se što više prosa jede u obitelji. Nažalost, evo, nemamo iz režije upozoravaju da nemamo više vremena. Vama puno hvala što ste došla. Vjerujem da će evo posjetitelji puno zanimljivih stvari čuti sutra od 18 sati u hotelu Mepas. Tako možemo je. Samo kratko još da se osvrnemo. Obzirom da smo govorili o djeci, aktivnosti djece, sutra uporedno sa radionicom za roditelje imamo igraonicu, zapravo oživljavanje zaboravljenih igara kao što igra klikera, školice, gume. To ono što smo mi igrali. Jeste. Da, i to će da se realizira u igraoni na 4. spratu Mepas Molu, su terenu. Ulaz je za djecu čiji su roditelji prisutni na radionici, 5 maraka. Biće za djecu osvježenje i vodit će sve školovana odgajateljica. Tako super. Da, super prilika i za djecu, pored prilike za roditelje. Tako je. Hvala vam još jednom što ste došli. Hvala vam.